Bitcoini, kriptovalute, blockchain, to su sve pojmovi koje smo čuli. No znamo li što oni zapravo znače? Vjerujem da će vam ova naša tema biti svakako jako, jako zanimljiva. Barem nama hoće. A pričamo o kriptovalutama. Bitcoin je kriptovaluta. Kriptovalute su digitalni novac koji postoji samo na internetu. Nisu ih izdale, niti ih nadziru banke. Bitcoin je prva kriptovaluta koju je napravio nepoznati čovjek ili grupa ljudi po imenu Satoshi Nakamoto. Nakon njega je nastalo mnogo drugih kriptovaluta koje se zovu altcoins. Bitcoin je nastao 2009. godine i to je prva decentralizirana kriptovaluta. Decentralizirano znači da se informacije ne nalaze na jednom mjestu i da ih zbog toga pojedinci ne mogu koristiti za manipulaciju i profit. Ako uzmemo za primjer Facebook, vidimo da je on centraliziran jer se sve informacije o vama nalaze na jednom mjestu, serveru. To uključuje podatke o svemu što ste ikad lajkali, komentirali, kliknuli i sve što ste nekom ikad poslali ili objavili. Facebook sa tim informacijama može manipulirati. Najčešće je to prodaja informacija reklamnim tvrtkama. Ponekad manipuliraju prikaz podataka ovisno o regiji u kojoj se nalazite ili čak za koga glasate. Bitcoin prenosi informacije pomoću tehnologije koja je decentralizirana i kojoj nije potrebna uloga treće strane za potvrdu. Takva tehnologija se zove blockchain i ona prenosi informaciju na siguran, decentraliziran, jeftin i brz način. Nema grešaka, nema prevare, nema manipulacije. Blockchain funkcionira ovako. Jan želi poslati Leonu 1000 kuna i zatim svima drugima kaže to. Tada svi znaju da je Jan poslao Leonu 1000 kuna u 12 sati. Oni koji potvrde te informacije se zovu rudari. Rudari koriste procesore ili grafičke kartice kako bi rješavali matematičke probleme koje potvrđuju blok transakcije. Oni koji uspiju prvi potvrditi blok transakcije nagrađeni su malim postotkom kriptovalute. Ne znam koliko ste toga razumjeli, ali ovo je najjednostavnije objašnjenje kako blockchain funkcionira. Možda nije najispravnije rečeno, ali bitno je da shvatite poantu. Razlika između slanja novca pomoću blockchain tehnologije i slanja novca preko banke je taj što kad se šalje preko treće strane, njima treba vjerovati da će novac doći do osobe koje šaljemo. Treća strana zarađuje time i treća strana može kada god poželi otići sa tim novcem i mi tako ostajemo prevareni. Pomoću blockchaina nema treće strane nego jedna osoba šalje drugoj osobi, a sama mreža održava sigurnost, što znači da nema prevare, gubitka, zarade ili velikih troškova. Takvu tehnologiju možemo primijeniti na puno stvari, kao što su na primjer izbori. Izbori mogu postati sigurni i zaštićeni. Ne bi bilo više prevara i korupcije jer bi svi znali i potvrdili da sam ja glasao i da sam dao taj glas, ne bi mogao netko umjesto mene glasat, ne bi netko mogao promijeniti moj glas i ne bi netko mogao staviti više glasova nego što mu je dozvoljeno. Ovakva tehnologija je budućnost i otvara mnoga vrata za novi napredak čovječanstva. U fokusu su valute, ali tehnologija koja stoji iza njih otvara mnoga vrata. Kao primjer ću navesti par drugih kriptovaluta i zatim ćemo vidjeti kako bi nam te inovacije pomogle u svakodnevici novog modernog svijeta. Bitcoin nam omogućuje da šaljemo veliku količinu novca bilo gdje u svijetu i to u jako kratkom vremenu bez novčanih naknada. Ako radim u Njemačkoj, jer jebi ga Hrvat sam, i želim svojoj ženi poslati dio plaće, ako šaljem putem banka, dugo će trajati i naknada troškova će dosta koštati, jer moram platiti uslugu treće strane o kojoj sam govorio malo prije. Bitcoin tome uskače u pomoć i olakšava nam živote. Ethereum ima jednu fascinantnu stvar koja se zove smart contract. Smart contract je komad koda sa kojim možemo razmjenjivati novac, sadržaj, vlasništvo, dionice ili bilo što vrijedno. Smart contract unutar blockchaina postaje program koji se automatski izvršava kada su zadovoljeni određeni uvjeti. Budući da se smart contract izvršava na blockchainu, on radi točno onako kako je programiran.
bez ikakve mogućnosti cenzure, zastoja, prijevare ili smetnji trećih strana. Znači imamo nešto što nam omogućuje trgovanje informacijama, novcem, nekretninama ili bilo čime drugim na siguran način, bez treće strane i bilo kakve mogućnosti za prevaru. I što je najbolje, čim je uvjet zadovoljen koji je naveden u smart kontraktu, svatko tko je sudjelovao dobije ono što su i potpisali. IOTA je zanimljiva jer nije uzela pristup kao i većina drugih kriptovaluta. IOTA ne radi pomoću blockchain tehnologije, nego pomoću nečega što oni zovu Tangle. Iako je Bitcoin jeftin pri slanju transakcija, mora se jedan mali postotak kriptovalute izdvojiti za minere, o kojima sam pričao malo prije, koji potvrđuju informacije u mreži. IOTA je potpuno besplatna i uspjeli su to postići na način da maknu minere i da se provjera izvršava prilikom transakcija. Prilikom slanja valute se izvršava provjera za 2 prijašnje transakcije. Tako svima provjeravamo podatke i nestaje potreba za minerima i dodatnim troškovima. No IOTA je posebna po tome što bi to bila valuta za IoT ili te Internet of Things. Najlakše za opisati što je to je pomoću ovog primjera. Imate doma frižider koji je povezan sa Internet of Things. U trenutku kada u vašem frižideru nema više na primjer mlijeka, vaš frižider će sam naručiti mlijeko. Valutu koju će koristiti bi bila IOTA. Najljepši primjer koji IOTA koristi je ova situacija. Svi vozimo električne automobile. U trenutku kada trebamo struju ili te gorivo, posudit ćemo ga od nekog drugog. Bilo to od drugog auta, neke zgrade koja se nalazi u blizini ili čak vlastitog doma. Platit ćemo tu razmjenu sa IOTA-om, a sve to će se odvijati u pozadini, a da nismo ni svjesni toga. Kada će auto biti parkiran i kada ga nećemo više koristiti, onda će on preći u stanje davanja struje drugima i za tu razmjenu ćemo dobiti IOTA-u. Pomoću toga će uvijek biti struje koja je distribuirana. Basic Attention Coin ili te BAT je kriptovaluta koja se koristi na novom web browseru. Kako postoji Chrome, Firefox ili Safari, tako je i nastao Brave. Brave je jedan od najbržih browsera i troši manje megabajta jer nema nikakvih reklama i ne prati vašu povijest. Kako onda ljudi zarađuju ako nema nikakvih reklama, pitate se. Pa tome dolazi u pomoć BAT. Sa BAT-om namjestite koliko novaca dajete stranicama koje najčešće posjećujete ili kreatore koje želite podržavati. Svaki put kada posjetite te stranice dajete im postotak BAT-a. Ako ne želite davati nikome, ne trebate. A ako želite gledati reklame, svaki put kada vidite reklamu kliknete na nju ili ju pogledate, recimo na YouTube-u, dobite mali dio BAT-a koji kasnije možete koristiti. TEAL je kriptovaluta koja se koristi kao nagrada za korištenje jedne aplikacije. Aplikacija omogućuje da se proizvod koji se nalazi u dućanu skenira i provjeri je li bio otvoren, odakle je došao, gdje je sve putovao, koliko je star i je li siguran za konzumaciju i primjenu. Nakon što se skenira, dobijemo sve te informacije o proizvodu i nagrađeni smo TEAL kriptovalutom. Sve od navedenih kriptovaluta i njihovih tehnologija su dostupne, osim IOTA jer još Internet of Things nije zaživio. Možete ih koristiti, podržavati ili ulagati u njih. Ovo je samo od par primjera što nam svijet kriptovaluta i blockchain tehnologije omogućuje. Predivno je vidjeti kako stvari poput sigurnosti, iskrenosti, decentralizacije i pravde oživljava. Mislim da nam slijedi predivno vrijeme razvoja novih mogućnosti i tehnologije, samo im treba dati priliku. Bog ljudi, upravo sam završio sa snimanjem ovog videa i editanjem. Trebalo je jako dugo, tako da nadam se da vam se svidio. Ne znam jeste li primijetili, došlo je do promjene općenito mog kanala i kvalitete videa i svačeg. Nisam htio raditi poseban video samo za ovu obavest, ali uglavnom eto, objavio sam na Facebook stranici Jean HD-a, pa ću ponoviti i tu. Neće više biti toliko rijetko videa, bit će jednom mjesečno, to je moja neka novogodišnja odluka jer volim snimat, volim editati i volim istraživati. Malo sam zapustio to u zadnje vrijeme zbog posla, faksa i sveg živog, ali sada bi to volio vratiti nazad u svoju rutinu i
potruditi se da to bude kako treba. Zašto jednom mjesečno? Zato što ne želim samo napraviti neki video, baciti slikicu i to je to. Želim detaljno istražiti, želim kvalitetno napraviti i želim nešto novo naučiti o tome o čemu sam snimao video, ali i o editanju videa. Pokušavat ću što manje koristiti tuđeg materijala, što više svog i tako dalje. Eto, nadam se da vam se svidio ovaj video, da ste naučili nešto novo o kriptovalutama i vidimo se u sljedećem. Pa pa!